kako prosječno obitelj da kupi ili unajmi stan u Dubrovniku, ako su cijene astronomske, a jesu. Ako se ovakav trend nastavi, vrlo teško. I zato je moja borba, borba za malog čovjeka. I to nije floskula. Dakle, vidjet ćete, nakon što se usvoji zakon o turizmu, vidjet ćete da će grad Dubrovnik biti prvi u Republici Hrvatskoj koji će donijeti određene regulacije na način da zone stambenog življenja, dakle svaka nova zgrada koja se gradi u Dubrovniku, Mislite li da će to se cijene stanova? Da, sigurno da hoće. Regulirat će da tržište bude normalno. Da kapital ne može pobijediti demografiju, da ne može pobijediti malog čovjeka. To je ključno.